Posljednja noć 2025. godine, kako je ti provodiš? Bog ljudi, sada je 31. prosinca na večer po pekinškom vremenu, a sada ja sam u Pekingu u umjetničkoj četvrti 798 i večeras ovdje ću sa prijateljima dočekati novu godinu uz glazbu, svjetla i umjetnost. 798je nekada bila industrijska zona, a danas je jedno od najpoznatijih umjetničkih područja u Pekingu. Za mnoge ljude ovo nije samo mjesto za izložbe, nego i prostor za oproštaj od stare godine i novi početak. 那我想问下，它是一个什么样的原理啊？那它跟这个面部表情动是实时的吗？就是在这边。对。Evo, ova digitalna instalacija hvata izraza lica posjetitelja i pretvara emocije u piksele i boje na velikom ekranu. Ovdje svako raspoloženje postaje vidljivo. Samo sam šetala ulicom, a onda sam iznenada naišla na povorku ribljih lampiona. Tradicija, svjetlost i ljudi susreli su se u jednom trenutku. Ovdje se nalazi i instalacija koja se zove vreće za blike. Ljudi zapisuju svoje blike iz 2025. godine i ostavljaju ih ovdje u staroj godini. Bye bye. 这是什么？这是热手炉，暖和吗？暖和。 Doček nove godine nije samo slavlje, potrebna je i toplina. U ovoj maloj kućici ljudi se kriju, piju toplu vodu, rade rukotvorine i vežu svoje novogodišnje želje na konopce. Ovo je za naši. Evo. Idemo, jajo, čum. Evo ovo. 马上发财 odmah biti bogat. Još 3 minuta. Idemo, countdown moment. Oh my goodness. Dok sam ovdje u Pekingu i čekam novu godinu, na drugim krajevima svijeta, kako moji prijatelji dočekuju novu godinu. Hello， 大家好，我是非凡。我现在所在的位置呢是中国泉州，现在是2025年的12月31日，我正在这边和我的好朋友们。Hello， 大家一起打个招呼吧。我们正在一起等待烟花秀。 Bog svima, ja sam Ema Dujmović, trenutno se nalazim u Samoboru u Hrvatskoj i evo jako se veselim da ću proslaviti novu 2026. godinu sa svojom obitelji. Evo, atmosfera jako lijepa, vesela, u novogodišnjem stilu. Proslavimo uz puno glazbe i eto, stvarno sam jako sretna. Tradicija je uvijek da pojedemo 12 grožđa minutu prije nove godine za sreću, ljubav i veselje u 2026. Hi, my name is Paul. I'm from England. I'm in Kišinjeva, Moldova. Happy New Year to you. Bog svima, jaka polovina, sada u Njemačkoj. Stojim u svijetu live, uzbuđena, čekam nove godišnje vatrometa i zajedno s ljudima ovdje odvoljavamo sekunde do nove godine. 嗨，我是 Lina， 现在瑞典的乌萨拉等待快点的烟花。četiri, 3, 2, 1, Sretna Nova!
Sretna Nova godina! 新年快乐大家！新年快乐！ Kako ste proveli proteklu godinu i vjerujem da će 2026. biti jako lijepa godina.